također dobro nam došli u našu malu zajednicu. Hvala lijepo. Lijep pozdrav svima gledateljima koji nas pratite, ali sve lijepo pozdrav koji nas pratite i na hrvatskom jeziku. Želim vam lijep i ugodan prijem emisije i vjerujem da ćete ostati u našoj družbi. Ja bih vas zamolio da se predstavite našim gledateljima emisije Puti, oziroma Putevi po Hrvatsko, i vam predajem riječ. Pa evo, mi smo terapijska zajednica, nalazimo se u jednom malom mjestu u Đurmancu pokraj Krapine. Zajednica smo i osnivač zajednice udruga Moji dani. Zajednica je osnovana 2003. godine i na čelu je s našom predsjednicom gospođom Nevenkom Brzlečki, koja evo s nekakvom svojom inicijativom i idejom da se u rješavanju fenomena i problema ovisnosti osnuje ovako jedno mjesto, jedno stacionarno mjesto gdje bi se mogli liječiti i rehabilitirati ovisnici. Kroz zajednicu je do današnjeg dana prošlo više od 300-tinjak ovisnika, što heroinskih ovisnika, što o ostalim psihoaktivnim i drogama i ovisnici o alkoholu. Možda bi na početku kazali kako se vaša zajednica nastala. Zajednica je nastala i to je bila inicijativa koja je pokrenuta od naše predsjednice iz razloga što i sama kao jedan stručni radnik, socijalni radnik imala je tu jednu osjetljivost prema takvoj skupini ljudi, kako se stvarao i taj što veći i veći broj ovisnika i problem ovisnosti u Hrvatskoj. Tako jednostavno došlo na ideju da bi ovako jedno mjesto, ovakva jedna pomoć, ovakva jedna stručna rehabilitacija takvim osobama dobro došla i pokrenuto je naravno u suradnji tu i sa mjestom, sa Đurmancem, uspjeli smo zadobiti ovaj objekt i početi sa radom. Kako preživljaju vaši dječki, oziroma ovisnici, kako preživljaju dan, kako dan počne? Možda bi naše gledatelje baš to i interesiralo. Pa ono što je karakteristično za terapijsku zajednicu, odnosno za i samo rješavanje problematike ovisnosti, to je stvar discipline i nekakvog reda. I na taj način ono što mi pokušavamo i kroz naš program i naš suđivot u zajednici takvim osobama ugraditi, a to je jedna strukturirani način života koju oni imaju ovdje kroz zajednicu, gdje su striktno definirane nekakve satnice i njihove obaveze. Klasično je buđenje u 7 sati ujutro, nakon toga slijedi doručak, popije se kava, napravimo svi zajednički jedan radni sastanak gdje se dogovaraju obaveze tokom dana i radne grupe. Onda dečki odlaze na svoje radne aktivnosti, na takozvanu radnu terapiju koja je podijeljena u 2 dijela. 8 sati je radno vrijeme, 4 sata ujutro, 4 sata popodne. I lijepa je ovdje priroda koja vjerojatno im pomaže da još bolje se, kao da su vjerojatno kod svoje kuće. To sigurno. Jedan od sigurno dobrih faktora je ova priroda, je ovo okruženje i naravno ta svojevrsna jedna izoliranost gdje se stvarno osoba može posvetiti sebi, svom problemu i načinu i rješavanju. Ko zvijezda zlatna u tami neba, treperi nada u meni i srce čeka ko zemlja pusta, da opet tiho dođeš mi. Sva zvona i katedrale u moju dušu bi stale, kad vidim na sebi tvoj pogled ljubavi.
Dragi gledatelji, sada ćemo sa našim dečki nešto da kažemo. Ja bih ih zamolio da ispričaju svoje svjedočenje kako su se sreli sa drogom i kako su uspjeli da se spasili i predajem im riječ. Ovako, ja sam Krešo, imam 37 godina, iz Zagreba sam i dugogodišnji sam ovisnik o heroinu. Ne znam kako bi počeo ovako sa heroinom, sa drogom općenito sam se sreo još 1991. godine na ratištu. Znači, kao vrlo mlad sam otišao na ratište, imao sam 17 godina. Mislio sam da ću moći to izdržati, da je to, da sam odabrao, da ću moći proći na tom ratištu koji i svi drugi, ali jako brzo kad sam došao dole sam shvatio da sam pun strahova, da nisam mogao jednostavno podnijeti to što se dešava oko mene. Jedini izlaz mi je bio ili da se maknem s ratišta, ali to nisam mogao. Dečki oko mene su uzimali alkohol, uzimali su stimulanse, drogu. Moj tata bio alkoholičar, ja sam se alkohola bojao jako i nisam se bojao, nego sam jednostavno, nije mi se sviđao, vidio sam kako je tata živio i odabrao sam drogu, mislio sam da da ću moći kontrolirati to, da ću biti jedan od onih koji će uzimat kad se meni bude htjelo, da neću uvijek i vječno uzimat to, a jako sam brzo shvatio da sam jako pogriješio i da u biti već nakon mjesec dana je droga počela kontrolirati mene, više nisam mogao ostaviti se toga i tu onda počinju moji problemi u životu. Nakon 2 godine, 2,5 kako sam se skinuo s tog ratišta, vratio sam se u Zagreb. Od uvijek je bila želja u meni ostaviti se te droge, ali jednostavno nisam mogao. Pokušao sam na sve moguće načine, odlazio sam po raznim ustanovama, po psihijatrijama, po doktorima. I u biti tamo bi dobivao lijekove zamjenske za drogu i na kraju sam shvatio da više nisam samo ovisan o drogi, nego da sam postao ovisan i o tim lijekovima, da više ne mogu ni bez tih lijekova. Jako dugo sam se pokušavao skinuti, maknuti se od toga, jednostavno nije išlo. Poslije toga sam saznao da dečki odlaze u komunu, da se tamo liječe od ovisnosti. Za mene je to ispočetka bilo nešto što nisam htio, što nakon svih tih godina što sam bio i na ratištu i po bolnicama, prošao sam iz zatvora, mislio sam sad otići u komunu, biti još jedno vrijeme dole zatvoren, odvojen od svijeta. Nije mi se sviđalo i nisam htio, a skroz do onog vremena dok nisam pao skroz totalno na dno, dok više nisam znao kući sam sa sobom. Kako ću se ostaviti, bilo ili ću umrijeti ili ću se riješiti tog problema ovisnosti. Na kraju sam ipak odlučio otići u komunu. Prvo sam otišao u Čenakolo, tamo sam bio 3,5 godine, završio sam program te komune, izašao sam van i jako brzo mi se desilo to da sam ponovo počeo, vratio sam se u isti grad, vratio sam se u staro društvo, imao sam masu problema koje nisam uspio riješiti tokom komune vani i jednostavno sve mi se to vratilo nazad na naplatu i nisam izdržao taj pritisak i ponovo sam počeo se drogirati. Nakon toga isto ponovo sam potražio liječničku pomoć, a opet sve po starom. Bio sam nekoliko mjeseci na liječenju i nisam uspio opet ništa napraviti, nego ponovo se samo navući na tablete. Nakon toga kad sam mislio da je sve gotovo, da više nema izlaza, da više neću moći riješiti se svega toga, ponovo sam odlučio potražiti pomoć u nekoj od komuna i tako da sam odabrao ovu komunu i odabrao sam je zato što nije ko Čenakolo, što je ova komuna
malo više otvorenijeg tipa, malo više se može komunicirati sa vanjskim svijetom, više ima mogućnosti izaći se van, a to je ono što je meni falilo u Čenakovu, što da si iz komune rješavam probleme koji me čekaju vani i jedan dan kad izađem van iz komune da više nemam tih problema ili da ih svedem na minimum, da ih smanjim, da riješim sve što mogu riješiti u komuni, jer kad izađem van želio bih biti normalan čovjek koji će krenuti barem od pozitivne nule, koji neće imati problema sa sudovima, koji neće imati problema sa policijom, sa ljudima okolo, koji će sve te probleme imati za sebe riješene i čiste. Ja bih se vam zahvalio za ovo svjedočenje i vam poželio u životu sve dobro. Hvala lijepo. Ja sam Ognjen, 37 godina iz Zagreba. Evo, imam malo drugačiju nešto priču od Kreše. Odrastao sam u obitelji gdje stvarno nije bilo nikakvih problema što se tiče bilo kakve ovisnosti. I mislim da sam bio u jednoj idealnoj obitelji. Što je sam dokaz da nešto tako idealno opet nije preduvjet da sve bude i za djecu super idealno. To je bila nekakva moja želja za dokazivanjem što klasično se zna dešavati djeci dok su mali, odnosno u odrastanju. Moj životni vijek drogiranja je jako dug isto, skoro 20 godina. I krenulo je normalno sa klasičnim eksperimentiranjem od trave pa nadalje. Tripova, speeda i tak, kombinacije takvih. I nastavilo se naravno na heroin, gdje sam proveo većinu svog života. I na kraju, dok nisam tako samo dno, znači dok nisam došao u sukob sa zakonom, financijski propao totalno, fizički, psihički, tek sam onda došao tražiti pomoć. Imam ženu, imam dijete, žena mi je nažalost isto ovisnica, ona je još uvijek vani. I eto, neko mora povući prvi potez i riješiti taj problem ovisnosti. Tako da sam sad tu evo godinu dana i ono kaj mi je bitno, lijepo mi je vratiti se u onaj stari psihički i fizički, odnosno psihičko i fizičko stanje kad se osjećam normalan i funkcioniram normalno, razmišljam normalno. To mislim da nema cijene. Hvala lijepo. Dobar dan, ja sam Richard, dolazim iz Umaga, imam 27 godina, isto sam dugogodišnji ovisnik o heroinu i metadonima. Počeo sam isto jako mlad uzimat svakakve droge, tamo nekih 14-15 godina sam isto počeo eksperimentirati sa alkoholom, s nekim snifanjem trava, bomboni, tripovi i šta, sukenu što mogu uzeti. I bilo mi je dobro, htio sam da budem poseban od ove ostalih vršnjaka koji su trenirali, bavili se sportom, išli normalno u školu, to je meni bilo glupo. I ja sam krenuo tim putem, znači droga, kriminal i nezdrav život. Uglavnom imam familiju koja nije baš sređena. Stari mi je alkoholičar je i imali smo s tim problema, maltretirao nas i to sve. Uglavnom, s nekih 17 godina sam počeo upoznavati se sa heroinom. Sa heroinom i nisam ga uzimao redovito, uzimao sam onako vikendom. I onda sam otišao u vojsku i poslije vojske se vraćao, sam počeo aktivno uzimati heroin i s nekih 18 godina sam se registrirao kao ovisnik. I kako sam počeo te metadone piti, tu je sve krenulo izgubo. Onda sam htio da se maknem od heroina, pa sam s tim metadonima se liječio, ali to je ništa, to je nula, tu nema napretka. Uglavnom, ja sam
zaglibio totalno u te metadone i nisam se mogao nikako maknuti. Pa sam pokušao isto koje kakve psihijatrije, skidanje svakakvih, pa su me vodili iz grada vani i jednostavno nije išlo. I onda sam se pred kraj kad su me izbacili iz kuće, kad sam baš počeo, opustio sam se skroz s tim lopovlucima, kriminalom i prevarama i šta se ide uz to, onda su me izbacili iz kuće i bio sam jedno 2 godine na ulici i jednostavno prevario sam sve što se moglo prevariti. Nisam više mogao koga, niko nije vjerovao, nisam se mogao kome obratiti za pomoć, ništa I jednostavno onda sam odlučio da odem, da se liječim, da potražim komunu. Prije su me nudili komune, ali to meni je bilo glupo, za mene je bio kreteno nekoliko komuna. Šta će mi to, šta će meni to? Pa ja ću postepeno se skidati, to je to. Ali godine su išle, prošle 12-13 godina, ja nikako uvijek na isto. I onda sam otišao u Pulu na psihijatriju, tamo sam sreo ženu koja mi je ponudila ovu komunu. I razmislio sam, zbilja sam htio da se maknem više od toga i ona mi je to sve sredila, došao sam ovdje i tu sam sad već 7 mjeseci. I jednostavno, ovo mi je prvo skidanje nakon tolikih godina i ne mogu vjerovati da se probudim ujutro bez terapije, bez heroina, da mogu hodati, da mogu razmišljati, pričati s ljudima normalno i da sam se oporavio fizički i psihički. Jednostavno, baš sam sretan čovjek sada. Hvala lijepa na ovom lijepom svjedočenju. Dobar dan, ja sam Zoran, imam 24 godine, dolazim iz Novog Sada. U život ovisno sam ušao sa 14 godina, htio sam nešto drugačije od života. Nisam mogao živjeti samo po normalnim, ajmo reći, standardima ovoga života. Htio sam nešto bolje, nešto više i nažalost to sam pronašao u drogama. Heroin je bilo nešto što je bilo jako dobro za mene. Živio sam da bi se drogirao sam se da bi živio. Vidio sam u tome neki cilj, neki spas, smisao života. Nažalost, to je, kako su godine prolazile, sve više i više mi je uzimalo moju mladost i život i porodicu oko mene. Jako sam puno loših stvari uradio u životu, puno sam grešio i svoju porodicu povredio s time i samoga sebe životom u ovisnosti. Jednostavno nisam znao kako bi drugačije živio i to je bilo nešto jako dobro u mom životu gdje se na kraju ispostavilo da sam bio na rubu života i da sam počeo polako gubiti smisao svega. Jako sam puno bio u lošem okruženju i krenuo sam lošim putem gdje sam i krao i povredio sam ljude oko sebe i prevario sam sve. Jednostavno nisam mogao više živjeti tako. Htio sam nešto da napravim drugačije od života, želio sam neku promjenu, ali bez nade je bilo. Puno puta sam se pokušao sam skinuti, pokušao sam odupreti se tom paklu, ali jednostavno nisam mogao. To me sve više i više i dublje vuklo u moj ponor. Želio sam da budem normalan, da budem kao i drugi, da se smijem u normalnom danu, da idem kroz grad normalan, sa normalnim očima, normalnim izgledom, sa svim što život nosi lijepo. Ali nisam mogao jednostavno i to je ostavilo dubok trag u meni. Jednostavno sad pokušavam naučiti živjeti normalno, naučiti se radovati onim normalnim i lijepim stvarima života. U ovu zajednicu sam došao preko jedne jako drage osobe iz Pule koja me uputila u ovaj centar i zaista njoj dugujem, ajmo reći, veliki dio ovog svog uspjeha koji sam ovdje doživio. U centru sam već skoro malo više od godinu dana i mogu reći zaista da mi je promijenio život. Ovo je jako, jako dobro mjesto i puno vam može ponuditi samo ako se želite opustiti i dopustiti da vas ono nosi. Velike se promjene mogu desiti kod čovjeka i to je ono što je najbitnije nam u životu, da doživimo, da budemo odgovorni, dosljedni, iskreni, da ne varamo, da ne lažemo, nego zaista da vodimo pravi normalan život koji svaki normalan čovjek. Ovdje nije samo i za ovisnike o drogama, već imaju ovisnicima o alkoholu i svemu i zaista
ljudi se mogu preokrenuti i ako žele to, može im se desiti zaista prosvjetljenje, imaju i tu uz Boga mogu naučiti puno toga. Imaju otvoreni spektar da idu i u crkvu, imamo i biblioteku tu gore gdje se može učiti, čitati knjige, obrazovati se. Puno dobrih stvari su ovdje naučio, od kuhanja, od pranja, od rada na samom sebi, rada sa ljudima, sa svime. Hvala lijepa na ovim lijepim riječima. Ja bih naše dečke zamolio da kaže o našim gledateljima na kraju emisije što im žele kazati. Evo ja ću prvi. Ništa, poruka onda svima, pogotovo mlađima koji ulaze u adolescenciju. Ove 4 priče su, ja mislim, jedan dobar, samo mali dio naših života, gdje smo pali, gdje smo se doveli. Ima puno boljih stvari u životu kojima se treba okrenuti. Gledajte nekakve svoje uzore, nađite, bavite se sportom, radite na sebi, jer ovo stvarno nije rješenje, ovo je samo propust. Hvala. Ja bih poručio mlađima i starijoj populaciji da jednostavno život bez droge je život pun ljepote, pun zdravih i dobrih stvari u životu što nam donosi, i želio bih reći da ne ulaze niko u to, jer to je jedna rupa bez dna koje se tone sve dublje i dublje. Jednostavno mogu vidjeti ovu ljepotu ovdje i sav smisao ovog života u dobrim, lijepim stvarima, u svojim roditeljima koji će naučiti dobrim stvarima, u školama, u obrazovanju gdje treba da steknu neke preduvjete za dalji život, da uspiju da osnuju porodicu, i treba to da im bude primarni cilj u životu, više to nego ovaj pakao koji vam donosi droga kroz sve ovo što smo ispričali. I zaista ovo je mali dio ovih stvari što mi nosimo u sebi, tako da zaista želim svima svu sreću i samo sport, obrazovanje, i to je ono što će doneti uspjeh u životu. Hvala puno. Hvala lijepo. Ovako, ja bih rekao mlađim gledateljima, onima koji nisu još u problemu droge, u problemu ovisnosti, moja poruka bi bila da se ne dopuštaju u životu da se ide boriti protiv toga, jer sigurno ko pobjednici neće izaći iz takvog života, sigurno će morati se poniziti i potražiti pomoć u jednom od ovakvih mjesta. A ono ko je već u problemu, bih rekao da komuna nije onako kako se priča vani, jer vani protiv komune pričaju oni koji nisu uspjeli u komuni i koji su najčešće još i dalje u problemu i koji se u biti ne žele promijeniti, a komuna je sasvim drugačiju sliku daje kad dođete unutra, kad vidite koliko vam promijeni život, koje vam mogućnosti sve daje, a najveća i ona prvenstvena mogućnost je da se promijenite život, da se ostavite droge i da jednom dan izađete uzdignute glave van i da se ponašate normalno. Hvala lijepo. Evo, ja bih isto poručio mlađoj populaciji, starijoj isto, jer ih ima puno, jer mlađi stariji ovisnika, a koji se kriju iz toga svega. Jednostavno, dok se ne priznaju da su ovisnici od bilo kojeg, ili droge, ili kocke, alkohola, znači nema napretka. Dobro je pokušati, ako ništa drugo, pokušati doći u komunu, barem da preživite. Da preživite jedan dio svog života. Ne znam šta bih rekao. Ovdje se može puno toga naučiti. Zbilja biti dosljedan, biti normalan, razgovarati normalno, ne znam. Sa ljudima i ima i ovdje i lijepa priroda. Da, znači lijepa priroda i isto učini svoje. Ja bih se vam svima zahvalio za ovo lijepo svjedočenje i neka bar jednom od naših gledatelja pomogne da dođe na pravi put. I srca hvala u svoje ime, u ime naših gledatelja i naše televizije. Hvala vam lijepo, puno hvala. Ovdje smo našli u praoni, moji dani, i nešto ću vam pokazati
kako se ovdje radi. I evo kako vidite, peglam ovdje, peglam ovu majicu. I kad je ispeglam, složit ću je i nosi se gore na kat sa ostalom robom što se tiče majica, hlača, čarapa i gaća. To su ovdje pere kod nas. 3 mašine trenutno peremo na dan. I to nosimo gore na kat. Što sam već rekao, hlače, čarape i gaće. I tako, ovo nam je daska. Ona nam pomaže kako da složimo ovu majicu. Pokazat ću vam kako to sad ide. Ovako. Stavimo samo malo da je ovako. Malo potresem. Tako. Stavimo ovu dasku na tu majicu. I onda ovako. Ovako. I ovako. I majica bi bila gotova. Ovako. Tako. To je to. I mogu vam hlače pokazati kako se slažu. Nije uopće teško ovo. Ovako i ovako. To je to. Hvala lijepo. Ok. Ovo su naši peškiri. Oni trebaju uvijek biti u piramidi. Kako vidite, ovo je sad dobro. Ovo je dobra piramida. Ko što je ova. I normalno krpe, kuhinske majice, malini peškiri. Sve to treba biti u piramidi. Ko što je ovo gore. I ko što je ovo tu, sve ovdje treba biti lijepo složeno u piramidi. Da. Ovo je naše teretano. Tu dođemo srijedom, svaki dan, ne ali svaki dan se inače dolazi ovdje dole u našu teretanu. Vježba se. Imamo tu, kako vidite, mogu se utjeti, dizati, imamo jednu biciklu ovdje. I imamo ovdje rukavice s kojima se možemo ovdje na ovo. A imamo ovdje rukavica pa na ovoj vreći vježbamo. I za mene to najbolje ovdje teretano. Tako. Aleluja, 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 radujmo se svi. Aleluja, aleluja, s nama Krist je uskrsli. Zapjevajmo Spasitelju, svi od srca zajedno. Slavi Boga jer je za nas umro i uskrsnuo. Aleluja, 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 radujmo se svi. Aleluja, aleluja, s nama Krist je uskrsli. Nema tuge, nema straha, koji će pobjediti.
proslaviti. Aleluja, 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 radujmo se svi. Aleluja, aleluja, s nama Krist je uskrsli. Aleluja, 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 radujmo se svi. Aleluja, aleluja, s nama Krist je uskrsli. Aleluja, aleluja, s nama Krist je uskrsli. Još uvijek smo u emisiji Pot po ti, putevi po Hrvatsko, gdje smo gosti u udrugi Moji dani. Ja bi vas možda zapitao kako mogu gledatelji pomoći vaši udrugi, na koji način? A gledajte, nama je stvarno mala smo zajednica, imamo i nekakvu svoju samoodrživost, dečki ovdje u svom programu znači i samostalno se brinu i oko kuhinje i oko hrane, imamo i nekakvu proizvodnju suvenira i mozaika na teglama. Pomoć uvijek nam je dobro došla, da li u nekakvom financijskom sredstvu, da li u nekoj naravi. Evo, klasično, uvijek nam je malo kritičan ovaj period pred jeseni, znamo zima dolazi, na drva se grijemo, znači ili u drvima, ili u nekakvom alatu, ako postoji kakva mogućnost, ili ako ima kakva financijska sredstva, dapače, uvijek nam sve dobro dođe. Kako ste se uklopili u ovo okolino, kako su vas ovi ljudi što žive okolino vas primijetili, uzimali, sprejeli, primili? Moram priznati da malo u jednom kratkom periodu, u samom početku, postojalo je malo jedna sumnja od mještana, ali samo iz neznanja. Samo iz neznanja, iz neke neinformiranosti, jako brzo kako su dani prolazili, naši dečki također isto idu na vanjske radove, pokušavamo surađivati i ovdje sa mještanima, njima pomoći, da li starijim osobama u cijepanju drva, da li ako rade nekakve adaptacije kuća, da li u branju nekakvih poljoprivrednih sadnica i proizvoda i naravno oni kako su se dečki izlazili van, na taj način su u principu najbolji bili ambasadori zajednice, svi su vidjeli da su to jedne drage, tople i vrijedne osobe i naravno da se automatski promijenilo i njihovo mišljenje. Sada stvarno mogu reći da imamo jako čak i prijateljsku suradnju i sa mjestom i sa gradom Krapom. I to je na meni ove emisije da prikaže ove dečke da nisu ništa drugačiji nego su svi ostali. Naravno, to sigurno je da problem ovisnosti kod neke osobe stvarno pokaže ono nešto negativno, jer je to dominantnije, ali vi kod svih ovih osoba koji su malo odlučili okrenuti novu stranicu u svom životu i koji su apstinenti, u principu vidite s druge strane koliko su to jedne vrijedne, tople, iskrene i drage osobe. Što bi želi kazati našim gledateljima na kraju emisije Pot po ti pred svime mladim da nađeju drogo ovisnost, da se možda i na jedan način izogne tako da ne dolaze unutra u ovaj pakao ili sve ostale ovisnosti? Ja ću se najbolje za završetak poslužiti našom filozofijom koju inače čitamo svaki put na sastanku, pa ću svima onima koji su ušli u problematiku ovisnosti poručiti da ne žive više u smrti, nego živi sebi i drugima. Ja bih se vam srca zahvalio za ovaj razgovor svima ovima koji ste naši gledatelji čuli i poželio vam u životu sve dobro i neka vam bude ljubav, mir i Božji blagoslov na vašim životnih putevima. Hvala vam lijepo i osjećamo ga i naravno da nam uvijek pomaže i Božji blagoslov i njegova prisutnost, jer to je jedna snaga koja svima nama i nama djelatnicima, a i ovim korisnicima treba. Hvala lijepo da ste podelili
ove lijepe riječi i misli sa našim gledateljem. Vaš gledatelji pa lijepo pozdravljam sa ovim lijepim katoličkim pozdravom. Hvala Isus i Marija do nasljednjeg snidanja u emisiji Potputi. Hvala lijepa, Bog. Na vrata srca često dođu neke tuge, nemiri. Tada Bože budi blizu, trebam te, uzmaj me, ostani tu. Podari me svojim mirom, svojim mirom, Gospodine, da čujem šapat Tvoga duha, da te ljubim, da ljubim te. Podari me svojim mirom, svojim mirom, Gospodine, da čujem šapat Tvoga duha, da te ljubim, da ljubim te. U tebi, Bože, sva je radost, sva ljepota bića moj. Zato molim svakog dana, samo kap, jednu kap mira tvoj. Podari me